treći. Dobro, dobro, ajde. Ne, samo na površnoj strani. Jel? Yes, na površnoj strani. A ne idemo tamo, nego desno, samo neđe smo mogli prije da skrenemo. Volim kako na Google mape ništa ne pomažu. Dakle, što sam za sad primijetio za Poljsku jeste da su ljudi mnogo ljubazni. Grad mi djeluje tako sređen. I ovo kažem kao neko ko nije imao nikakvu želju da posjeti Krakov u Poljskoj. Ovdje sam zbog Synergy događaja koje organizuje Deutsche Welle Akademija, gdje se u stvari skupljaju novinari, NMO aktivisti, influenceri i svi zajedno rade da naprave neki dobar proizvod za mlade. Stvarno mi je drago što mi je pružena šansa da budem ovdje. A danas ste sa mnom da posjetimo, kako se zove na zamak? Zamak Wawel piše. Wawel zamak. Ili ono na mon. Sada ćemo da vidimo. Samo vidi prati gdje smo. He doesn't like me anymore. Imam osjećaj da bi trebali da pratimo grupu, ako želimo da uđemo u... ...u kojem sam ja zaboravio ime. Jezi, jel' je ogromno? Bukvalno, ja u svaku zemlju nikad, kako ću ja da živim, možda nekoliko mjeseci, hoću, samo ne znam s kojim parama, to ne znam. Tu, uprilike, italijansko stilizovano dvorište, što mogu da vidim, ima dosta renesansnih i baroknih elemenata. Ljudi koji studiraju arhitekturu i umjetnost znaju. Prijestolnica svih kraljeva Poljske iz posljednje vijeku. Tako da je chill. Jao, imaju komoru za zmajeve. Komoru za zmajeve. Disclaimer, nemam pojma odakle sam izvukao riječ komora za zmajeve. Znam da se kaže tamnica. Nemam pojma zašto, nema veze. Just go, idemo sa komora. Just go with it. Mito zmaju. Aha, to je jedna od najpoznatijih pećina u Poljskoj. Ajmo tamo. Ajmo. Much, much, much later. Za sve fanove o neku šulji imam tužno vijest, nisam je kupio. Zato što je bio jedan dio kanapa sa druge strane kojeg nije bilo i to me jako iznerviralo i onda se rekao ne. Eto, to je to. To je to. Misliš podgorički? Ma daj.
Dakle, sad idemo da se upoznamo svi koji smo dio ovog događaja. Eto, to je to. Nadam se da ću uživati, da ću steći neke fine prijatelje i tako. Vidimo se.